pozdrav narode. Pozdrav svima, dobrodošli na naš kanal. U današnjem snimku imat ćete priliku da vidite to Esmino odrastanje do 6. mjeseca. Jer danas evo imate priliku da gledate i proslavite sa nama njen... Punih 6 mjeseci. Reci, halo. Ne možemo vjerovat kako je brzo prošlo 6 mjeseci. Kako je bila mala, sad narasla. Svašta zna. Baš danas kad sam s posla došao, razmišljam onako kad su mi otvorili vrata, razmišljam onako kako je bilo prvi dan i čak kako je bilo prije poroda par dana dok smo čekali, dok se sve to izdešavalo, koji je to stres bio i cirkus sa nama, kakvi je bilo scena, pa onaj dan prije poroda, šta je sve Alisa prodeverala i ja. I evo vidite kako je to brzo prošlo, danas već 6 mjeseci. Ovaj video smo htjeli snimiti za prvu godinu, ali evo danas kad smo vidjeli one slike, mislim kad sam ja vidio one slike što je Alisa sa njom radila shooting, kažem, ma idemo mi odraditi ovaj video, neka ju ostane za uspomenu. Ne samo nama naravno, već najviše i njoj da ostane za uspomenu kad odraste. Kada ona bude gledala da vidi kako je to bilo sve. I ja također imam takve snimke. Hoćeš? Kad sam bio manji, Kećina uvijek nešto snimao. I baš kažem, uvijek lijepo je da vidiš kakav si bio, šta si bio i šta su se izvodili sa tobom. Tako ćemo i mi sa Esmicom izvoditi. Nadamo se da će joj biti drago kad bude gledala ovaj video kad odraste. Hoćeš se radovati? Bitno je duda i šta će pojesti. Šta me briga reci? Šta me briga? Ej, vidi. Spremna za slikanje, pa vidite u nastavku kakve su to slike ispale. Vidiš, ona već ustaje. Bravo. Ako volite ovakve snimke nas sa Esmom, ostavite nam jedan like i jedno srce u komentar da bi mi nastavili snimati videe. I male vlogove. I male vlogove. Sad je se Esma naručala, jedna malo štuca, a vi sad uživajte u gledanju, to jest njeno odrastanje, ovih 6 mjeseci, neke zanimljive scene, neke lijepe slike. Svake su lijepe, ali ima i ono posebno. Vidite mišića ispod barbarice. Šta je to, Esma? Ej, bebe. Vidi nogu što visi. Mogu ja iti za mazu, ba? Ovako se ja iti mazu. Čekaj, ovako. Waf, waf. Waf, waf. Waf, waf, waf. Waf, waf. Waf, waf, waf. Waf, waf, waf.
A sad ćete imati isto priliku da vidite jedan od ljepših detalja. Iako čak kad smo bili u Bosni snimili smo nešto tako dok smo Esmu ljuljali kad su bili zubići na nogama, pa su neki već pisali. Bio je jedan komentar samo, nemojte učiti na noge, nemojte na ovo, na ono. Ali eto, ja uvijek kažem, treba iskoristiti vrijeme. Sutra već neće biti ovako mala, a neće se ni vječno ljuljati. Znači, koristimo maksimalno. Iako je ne ljuljamo uvijek, ali eto, nekad se Alisa poželi, evo vidite kao Lisa. I sad će ona da zaspi za 2-3 minuta. Ljuđo? Reci, laku noć. Njoj je laku noć, a mi ćemo dalje. Nekom skoro laku noć, a tebi dobro jutro. 9 sati navečer, tek se budiš. Ostavi me briga, reci. Ostavi me briga, mama će se igrat sa mnom. Ajde. Vi ćemo očiti trebati ovako sat vremena i kad narasteš, da se probudiš, da se razbudiš, da se istišćeš. Hej, Esma? Pa čezi, draga, da vidimo zubić. Di je zubić vila? Tebi jedan šipak. Šipak, Mari, šipak. Opet Magda je šipak. Pa ne mora ona to raditi. A vidi sad kako si sa 6 mjeseci postala nemirna. I lopovka. Plačeš? Ne znaš plakati.
kako si to jela u 6. mjesecu? I šta je najviše volila? Kašica od žitarica i rižolinu. Kašica od riže. I kašica od tikve normalno. Tikvu najviše volila. Ali ovo na večer pravimo rižolinu i od žitarica. Pa što si nalutila? Došlo je da izbaci isto. Običao. No. Esma. Lijepo sjedi. Ne može da čeka. Evo skoro sve poradi. Baš. Sad imate priliku da vidite Esmu kako se ona javlja da je neko uzme. I sad ćete vidjeti reakciju kad je ja zovem. Hajmo. Hajde. Ustań. A sad ćete vidjeti kako to izgleda umivanje. Šta je ovo volio, ha? Ona voli vodu. Još jednom. Gdje sad je? A evo vidiš kako je izgledala tvoja šetnja, Esma, kad si imala 6 mjeseci po zimi. Vidi kako si bila nemirna. Hej, Esma. Nisi htjela ni sekunde da stojiš u mjestu. Nego kad se vozi slušaš, he? Vidiš kakav si jančer. Hop, stanemo. Ništa, vama hvala na gledanju. Ostavite nam neki komentar, neki like. Ako bude želio i podijeliti video, ništa to ne škodi. Evo dok mi Esmicu nahranimo, opet šit spava. Ja. Kad će spavat? Nadam se da ste uživali u snimku i evo za kraj sad ćete vidjeti kako jede kašicu koju ne voli, ali ipak jede. Ne diraj kameru. Alić opet hoće. Ona ne odustaje. Da još jednu. Njam, njam. Ovo je sve njam, njam. Sad, laku noć.